Franjevačka crkva. Koji trg je najstariji u Varaždinu? Korzo? A ne. Najstariji trg u Varaždinu nije Korzo, već Franjevački trg. Upravo tu su izrađene prve kuće u gradu Varaždinu. Na trgu ispred ulaza u crkvu nalazi se kip Grgura Ninskog. Kip je napravio poznati hrvatski kipar Ivan Meštrović. Kip je rađen za Split, no bio je premali pa su ga poslali u Varaždin gdje i danas stoji. Legenda kaže: ako primimo palac i zaželimo želju, sigurno će nam se ispuniti. Na zidu crkve nalazi se i sunčev sat koji pokazuje točno vrijeme, ali samo ako lijepi sunčani dan.